Dobar dan i dobrodošli u Teme dana. Cijenjeni gledatelji, ovoga petka pričamo o sportu, a glavna tema danas bit će plivanje i plivački klub Osijek. Nismo neko vrijeme imali taj sport u našim emisijama, ali doista pravo je vrijeme jer su dobri rezultati i za plivačkih snaga u Osijeku, posebice onih mlađih kadrova, ali ono što ih čeka je jako zanimljivo tijekom ljetnih mjeseci. U onom drugom dijelu emisije ćemo ponuditi standardno, već još uvijek traje prvenstvo prve HNL press konferenciju koja je danas u nogometnom klubu Osijek održana i najava posljednje domaće utakmice u nedjelju. Bijelo-plavi igraju u Gradskom vrtu protiv Lokomotive. Naravno da ćemo najaviti neke događaje koji nas još čekaju za vikend, iako je praktički završnica prvenstva u većini sportova, odnosno završnica sezone. Meni je drago u studiju pozdraviti Mihaela Močkovića, trenera plivačkog kluba Osijek. Mihael, dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan i hvala na pozivu. Vidjeli smo evo neke rezultate i ono na društvenim mrežama i to odnosno od nove godine, vi ćete sami nabrojati koja su to bila natjecanja. Ovo što je posebno upalo u oko je prvenstvo Vukovarsko-srijemske županije na 50-metarskom bazenu gdje je vaš klub bio najuspješniji sa čak 16 zlatnih medalja. Evo, možda jel bi to istaknuli kao najbolji rezultat ove godine do sada ili... Pa, po broju medalja je, to je jedan od, ako ne, sigurno i to je natjecanje gdje smo osvojili najveći broj medalja. Mislim, i konkurencija nam je to dozvolila. Budući da nam je dosta i blizu, bilo je lako za odraditi. Jel, u Vukovaru, znači, išli smo sa 70 i nešto plivača. U tim mlađim kategorijama smo u ovoj konkurenciji stvarno, mogu reći, dominirali. Ali i četiri tjedna prije naš Lima Cup isto smo održali tamo u Vukovaru i također smo osvojili neki 20-ak medalja, dva postolja smo u štafetnim utrkama, tako da smo i tu pokazali jednu snagu. Kakve su reakcije mladih plivača i plivačica na te osvojene medalje, posebice za ove neke koji su to prva odličja na nekim tim većim natjecanjima? Onako, vi kao trener to i naravno ovi mlađi treneri koji ih vode, primijetite li to ono što njih motivira i što ih gura da nastave sa dobrim radom i plivanjem? Pa da, djeca strašno vole i cijene kad dobiju nekakve medalje i kad... Mi ih kao treneri uvijek pokušavamo usmjeriti da je bitno popraviti svoj rezultat i napredovati iz dana u dan, treninga u trening, sa tom tehnikom plivanja i odnosom prema sportu. Ali naravno oni najviše cijene te medalje. Evo, ova natjecanja im to omogućuju i tako da doista ono to je... Double win, odlično se to pokazalo i drago nam je uvijek što imamo u našoj blizini natjecanja. Kao što smo evo sad u Vukovaru, imamo za tjedan dana u Vinkovcima. Uh-huh. I kažem da ne moramo putovati na daleke pute, u biti kojih natjecanja ima i najviše. Tako je, da dogledamo detalje, naravno iz arhive sa gradskih bazena. Ono, glavna priča je, Mihael, da se masovnost još povećala i poslije ove korone. To je bilo glavno pitanje, hoće li se djeca vratiti trenizima i sve. Imate još više i dječaka i djevojčica, a evo na gradskim bazenima doista je jako, jako gužva. I kako uopće uskladite te termine za treninge? Pa da, nije jednostavno uklopiti tu cijelu tablicu. Imamo 10 grupa, od kojih je 7 usmjereno za, ajmo reći, natjecanja. 2-3 su nam onako malo lakše s rekreativnim programom. Ovi kadrovi što idu, oni su snimljeni sad, bi rekao, ili rano ujutro od 7 ili u popodnevnim terminima negdje u 14 ili 15 sati, gdje je posjećenost manja. Prava gungula bi se uh-huh. vidjela u 19 ili u 20. Znači, navečer kad nam dođe po jedno 4-5-6 grupa sa po 15 djece u isto vrijeme, onda bi u stvari gledatelji mogli pravo vidjeti šta je na gradskim bazenima. Tako da, kažem, ovo su kadrovi koji prikazuju jednu onako dobru komociju. Naravno, i to moram isto istaći, što nam i je malo problem, jer trenutno sami financiramo ove treninge za, uh-huh. a to je nekakva prva ekipa bez koje ne bi ni bilo prostora za ove mlađe, i tako da to je naš u biti zadatak da omogućimo svim snagama da imamo prostora za sve.
Tako je, da vratit ćemo se na tu prvu ekipu, ali ono što pričamo, taj osnovni problem, znači tog neadekvatnog bazena ili nemate taj 50-metarski natkriveni bazen i sva natjecanja su van Osijeka, ali sad, evo, Kopika se radi, očekuje se da će ona biti otvorena. Hoće li vam Copacabana i taj olimpijski bazen otvoriti barem bolje mogućnosti u ljetnim mjesecima? Ili imate puno natjecanja u ljetnim mjesecima? Da, naša špica sezone u biti tek počinje, ona je ispred nas, znači do kraja 7. mjeseca imamo gotovo svaki vikend nešto u programu od natjecanja. Nadamo se da i vjerujemo da će nam Kopika uvelike ne olakšati, unaprijediti taj naš rad i mogućnosti, jel, imat ćemo tamo stvarno znači treninge u 50 metara sa pravim uvjetima i samo da nas vrijeme posluži i bit će sigurno bolje već od prvih treninga koje budemo tamo uspjeli napraviti. Tako je, ali evo, ta natjecanja što ste spomenuli, ima ih dosta, koja su vam možda najvažnija i Mihael, da li se očekuje tu ili na državnim, pojedinačnim ili ekipnim prvenstvima nekakav iskorak u odnosu na prošlu sezonu što se kluba tiče ili pojedinaca? Najvažnija su nam natjecanja državna prvenstva, znači za kadete, mlađe juniori, juniori, mlađe seniori, seniore. Ona dolazi u drugoj polovini 7. mjeseca, prvo kadetsko, onda ovo za dobne skupine. Na kadetskom pokušat ćemo dati sve od sebe da ponovimo uspjeh sa zimskog prvenstva. Znači, podsjećam, imamo državnog prvaka i državnu prvakinju. Mogu reći da nam je to sad jedna od najsvjetlijih točaka u klubu. Nije lako doći do toga, do tih rezultata plasmana, još ih je teže opravdati ili ponavljati. Tog smo svjesni u klubu, znači imali smo prilike da svakih jedno 5 godina nam se u biti radimo 5 godina da bi onda iznjedrili i pronašli jedno 2 bisera, 3. Osim tih što sam pomenuo, kadetskih jako dobrih naših nada, i to su konkretno Ivor Gače i Buga Vukić, imamo i još mlađe plivače koji obećavaju, Elena Valenteković, Petra Kristek, pa i kod ovih grupa gdje imamo dečkiće 10 godina, znači imamo jednu jako potencijalno dobru grupu od 20-ak sigurno, koji će 5 biti barem na tragu ovi što sam pomenio. Imamo ekipu mlađih juniora i juniora koji rade jako dobro. Nadam se da će ih poslužiti malo i sportska sreća i ostali uvjeti da realiziraju ili da svi skupa realiziramo uloženi trud. Jer već su u programu 3. i 4. godinu i sad je već onako vrijeme da se taj rad i naplati. Na čelu sa našim ovim jednim seniorom ćemo Antonijom nastupit ćemo na ekipnom prvenstvu. Ono nam prvo praktički dolazi sada po redu od tih jačih, ono je već kraj 5. mjeseca u Zagrebu, to je prvenstvo Hrvatske A i B za ekipe. Dečki su nam u B, tjedan iza toga imamo ekipno prvenstvo za djevojke. U C programu će nam nastupiti djevojke na Korčuli i eto, to nam je onako ekipna i državna prvenstva u fokusu. Dobro, s obzirom na konkurenciju u Hrvatskoj na tim ekipnim državnim prvenstvima, gdje je Osijek tu u odnosu na druge klubove? Koliko ih zapravo ima i kad usporedite uvjete, gdje ste vi? Pa evo, sa djevojkama smo bili do prije 3-4 godine, 2 godine za redom praktički u A programu. Prije 7 godina, 2015. smo sa momcima bili u A programu po broju medalja. Ne mogu reći da smo mi rezultatski u nekakvom padu. Držimo tu i evo, sad nam dolazi, baš se mijenjaju naši klubski rekordi iz mjeseca u mjesec. Ali konkurencija nam je, moram reći, sve jača i jača. Znači, jako se puno posvećuje plivanju natjecateljskom, znači u ostalim regijama i gradovima klubova ima podosta, znači između 40 i 50 klubova ima u Hrvatskoj koji ozbiljno rade. Među tih 40 do 50 klubova teško da mogu naći jedan klub ili dva koji rade u nekim sličnim uvjetima kao mi. Znači, ne bi isticao da smo u hendikepu, mislim da je to suvišno. Dajemo sve od sebe, imamo negdje oko 200 članova
imamo, možda nam je za zadatak da kroz neko vrijeme uposlimo više trenera, jer trenutno imamo jednog trenera u biti uposleno, znači za stalno. Tu je, isto vidim jedan prostor koji ćemo morati rješavati, jer na taj način da budemo i spremni za razvoj plivanja, eto sad je Kopika, bit će kroz koju godinu možda i neki pravi zatvoreni bazen, tako da budemo već spremni da samo premostimo i podignemo kvalitetu i rezultatsku i organizacijsku. I sad ne znam, Mihajlo, ako možete slobodno o tome pričati, ako želite, naravno, sad, ako ste uopće uspoređivali sa ovim nekim drugim bazičnim sportovima, poput primjerice i atletike ili gimnastike u Osijeku, s obzirom na broj članova i djece i sve skupa članova u klubu, jel po vama se ulaže dovoljno u plivanje u Osijeku i od strane lokalne zajednice i ostalog, ili bi možda, ili su možda ti drugi sportovi po vama popularniji, što bi vi rekli na to? Pa jedno s drugim i trećim, sve što ste rekli je ima uporište u, a možemo ovako reći da bazen je iskorišten do, gotovo do samog maksimuma. Možda bi se moglo povećati jedan, recimo govorim za taj zatvoren bazen na gradskim bazenima, možda da se produži vrijeme korištenja za sport. To je ipak športsko-rekreacijski objekat gdje nije, recimo, šport je u nekakvom egalu sa rekreacijom, tako da ne možemo reći da je tu baš sve dato za sport. Ali moraju, shvaćam da se trebaju namiriti potrebe ostalih građana, premda možda bi moglo bolje, nadamo se da će biti to, ili je ovo trenutno takva situacija, ma ne mirimo se mi s time, svake godine pošaljemo zahtjev za dodatne termine, da se, kažem, i ispred vaterpola i zajedno surađujemo, tražimo. To sam htio pita, da. Recimo, bazen je u prosjeku svaki dan poslije 20 sati za sport. Znači, mi bi možda mogli početi sa treninzima od 17. Ako počnemo ranije, onda to korištenje plaćamo. Znači, ne znam, imamo enormne ove troškove, mi koristimo, ali to nam financijski iziskuje puno truda i tako da nategnuti smo po svim pitanjima, ali naviknuti smo, nije to sad nešto novo, nadamo se da će ići na bolje. Da, i vjerujemo, dobro da se sad ne vraćamo i u prošlost, da bi jedan pravi sponzor dobro došao, znamo i Osijek Žito dok je bilo, znači, jedna dobra firma ili nešto da bi vas uz grad i taj osnovni proračun koji imate sigurno poguralo ka tim boljim uvjetima. Vidite kako to, sa što ste rekli, financije, ima tu dosta točaka koji su utječu na to, ali ajmo se okrenuti sad možda i vezano na ovo što se natjecatelja i rezultata tiče. Koji je onaj glavni problem, Mihajle, što spominjali ste sve te brojne mlađe kategorije i do kadeta juniora i onda problem nastaje u seniorskoj konkurenciji. Znači, do seniora masu plivača odustane ili ne nastavi se vrhunski baviti ovim sportom. Je li to najviše upravo zbog uvjeta? I ljetnom i zimskom prvenstvu, znači, osvajali smo medalje u mlađe seniorskoj kategoriji. Doduše, možda nije to najrealnija slika snaga seniora. Znači, mi smo s jednim seniorom i tri juniora uzeli tu medalju. Da, slažem se. Ali mislim da je to rezultat u biti ovog što smo malo prije pomenuli, jel da mi imamo u klubu jednu širinu. Znači, ja mislim da za grad Osijek klub ne bi brojao, da je mogućnost ta da klub plivački broj neki 500-600 djece, plivača, a ne 200. Da, recimo, najmlađa djeca koja treniraju već, a perspektivni su dva put tjedno, da bi trenirali 3 ili 4 do 5 puta tjedno. Tako da bi onda se automatski, ne znam, zaposlilo 7 do 10 trenera, bio bi veći pogon u cijelog kluba i svih vodenih sportova i onda bi se možda i ti plivači duže zadržali u plivanju. Naravno, tu bi došli bolji rezultati, vredniji, koji bi možda garantirali nekakvu stipendiju od grada, kluba, sponzora, zajednice, športskih udruga, a i neki bi plivači vidjeli svoje mjesto u klubu pa bi se duže zadržali, jer bi onda se
vidjeli kao moguće zaposlenje kao treneri i tako. To sam baš htio pitati, evo, kakve su te plaće, da ne kažem stipendije kod natjecatelja u Hrvatskoj u plivanju, koliko je teško uopće s obzirom na vrhunske rezultate u našem sportu, znamo kakav je uspješan olimpijski sport, evo, da to motivira plivači ili plivačice da dođu do nekog rezultata da dobiju tu stipendiju. Evo, kakva je sad, pod kojim su kategorijom oni uopće u klubu? Mislim da trenutno je takav takva regula da prva, druga kategorija imaju stipendiju i peta i šesta. Treća i četvrta su u nekom gepu, a peta i šesta, to je sad uvedeno, to je jedan poticaj za ove kadete i mlađe juniore. Izvanredno super, eto, to, taj dio će malo potaknuti i ipak godinu dana neka stipendija od grada je dovoljno da malo zadrži i poveća interes i njih sami što su osvojili tu stipendiju i naknadu, a i ovi drugi da dođu do toga. Tako da to je, ja mislim, super. A koji su onda, recimo, da rezultati potrebni da budu prva kategorija, znači osvajač državnog prvenstva, jel? Ili prvo, zlatna medalja, da, ili kako? Prvo, drugo mjesto na, recimo, kadetskom prvenstvu ili juniorskom. Znači u mlađim kategorijama, jel? Da, tako je. Znači mora biti prvak države ili eventualno vice prvak. Dosta je teško. Recimo kadeti, znači da bi Buga Vukić bila prvakinja države na 100 prsno, ona mora biti bolja od cirka njih 20 do 30 plivačica. U svakoj sljedećoj kategoriji, mlađi junior, junior, znači on mora biti bolji praktički i od ovih kadeta i ovih ispod sebe, znači on ih mora pobijeti najmanje 50-60. Znači ne može doći u situaciju da recimo dođe na prvenstvo, da ih ima pet i da bude drugi ili treći. Znači on mora cijeli niz, znači u plivanju je to dosta gusto, ne znam kolika su ta baš i pravila korisna da bi zadržali plivače duže unutri, jer imate fazu da što je stariji plivač, 18, 20, 22, 3 godine, on se mora spremati 5-6 mjeseci da bi možda bio taj baš vikend u top formi na tom natjecanju i eventualno ima taka 2-3 špica u cijeloj godini. Dok ovi mlađi, oni mogu recimo iskoristiti mladost i taj polet i energiju i drugačije princip rada, ne rade, ne znam, teretanu i baš previše anaerobnog treninga, tako da su oni recimo u mogućnosti i naravno u onom razvoju, naletu hormona pobijediti starije plivače i onda naravno da starim plivačima to teže i podnijeti i ne mogu doći do recimo svojih pozicija, moraju stvarno biti dobri i tako da u jednom gradu, Osijek je sveučilišni grad, dosta tu znači ne mora se reći da idu u Zagreb radi fakulteta, ali nemamo te uvjete koje bi mogli osigurati recimo 2, 3, 4 staze znači u nekoj dobi da je njima na raspolaganju i trenera, znači jedno s drugim, onda zato nam se i seniori osipaju u Osijeku jako, ali nije, kažem, ni u ostalim centrima i gradovima je nešto bolje. Tako je, da, za kraj, nadamo se da će se to promijeniti, pa samo da se nadovežemo na ovo da, recimo, što sam spominjao, ove druge sportove poput atletike i gimnastike, da vaš plivački klub ima jednog Seligmana ili Benovića ili primjerice Ivana Horvata, da seniorski rezultat na europskoj, ne samo državnoj razini napravi, sigurno bi on bio idol novim klincima, novoj djeci i da bi još veća masovnost bila, je li tako? Sigurno da, ovi momci što ste pomenuli, to su vrhunski sportaši, tako da takva jedna kako bi rekao iznimna sportska dostignuća bi još više sigurno privukla kao magnet i tu djecu, pa mislim to na razini Hrvatske uspjesi, kažem, i Seligmana, Benovića, Horvata su privukli djecu u atletiku i gimnastiku, pa kao što smo svjesni one zlatne godine plivanja u Hrvatskoj, ne znam, Duje Draganje, Sane Jovanović, premda nisu oni direktno, jesu nešto, su prošli kroz Osijek, kroz neke kampove i to, ali nama su djeca dolazila na osnovu sami tog što su gledali na televiziji. Da, ali novo olimpijsko zlato za Hrvatsku, recimo, bi privuklo i kod vas sigurno klub nove plivače, sigurno.
to bi, ne bi se mogli obraniti. Ništa, hvala puno na razgovoru, puno sreće u radu. Mi ćemo pratiti cijelo ovo ljeto na svim natjecanjima i evo želim vam da što prije dođete i na Kopiku, da se bazen otvori, da. Pa da i u ovim ljetnim mjesecima evo, imate još više djece i da taj bude još bolji rad i bolje uspješniji. Evo, hvala vam na pozivu i baš mi je drago da smo se tu malo popričali. Naravno, pratimo vas i dalje. Evo, cijenjeni gledatelji, to je bila tema plivanja i plivačkog kluba Osijek. Doista vjerujemo da će i ti još bolji rezultati doći u svim kategorijama u osječkom plivačkom klubu i najviše ono što ih zapravo što im treba i imperativno je taj veliki bazen. U ovom drugom dijelu emisije pokazat ćemo dakle nogometnu temu. Predstavit ćemo danas što je bilo na redovitoj konferenciji za novinare trenera NK Osijeka Nenada Bjelice, bio je nogometaš Petar Brlek. Pričao je tu i trener, odgovarao na pitanja o ostanku u Osijeku. Doista jedna turbulentna, ajmo reći kraj je turbulentne sezone. Osjećani igraju s Lokomotivom u nedjelju posljednju domaću utakmicu. Pogledajte detalje sa presice pa se vraćamo u studio. Osim četiri igrača, Čeberko, Jugović, Leovac i Nejašmić, kojim smo dali ranije odmor da se oporavi 100% od ozljede koju je još vučao od prošle godine. Svi su ostali igrači bili u treningu, dosta dobro smo radili, imali dobru atmosferu. Iako to uvijek kažemo, ali stvarno je bilo tako i ja, iskreno nadam se dobre utakmice i pobjede u nedjelju. Nikola Patković, jutarnji list. Evo, trenutno dva kola su ostala do kraja, sami ste rekli već nakon utakmice u Maksimiru da treba to odraditi profesionalno do kraja, te utakmice provati, pobijediti. Mislim da je bila dobra atmosfera na treningu, da je potrebna neka dodatna motivacija momčadi da evo, taj kraj sezone bude bolji nego što su bila ova tri kola. Pa motivacija samo taj osjećaj da pobjediš utakmicu i da se vratiš na pobjedničke staze. Imamo niz tri utakmice za sebe koje nismo pobjedili. Naravno da želimo svima pokazati da možemo puno bolje i vjerujem da ćemo to i napraviti u nedjelju utakmicu. Prošle godine smo isto tako tri kola pred kraj ostali bez šansi i na kraju pobjedili sve te tri utakmice. Nadam se da će to biti tako i ove godine. Dario Andraković. Nadalje, prošle sezone pred kraj ste imali četiri utakmice bez pobjede, sada tri. Što je osnovni razlog da na kraju prvenstva se dogodi ta kriza ili možda i preveliki pritisak ili umor momčadi? Pa ne bih rekao umor momčadi, ja više rekao umor trenera nego momčadi. Momčadi je ogledalo trenera, tako da mislim da je to razlog. Gradimir Đukarić, Sportske. Premijeru, spomenuli ste znači završnice prošle sezone. Završnice prošle sezone ste više šanse davali mladim igračima iz B momčadi. Hoće li se to dogoditi i sad? Ili... Neće, ne. Imam jako puno profesionalaca koji su vrijedno radili cijelu sezonu i čekali na svoju šansu, tako da ću možda ove zadnje dvije utakmice dati nekom igraču šansu koji je manje igrao, a zasluživao je da igra. Kažem, idemo maksimalno ozbiljno. Prošle godine u zadnjem kolu smo samo dali šansu mladim igračima, jer nam je falilo 18 igrača u toj zadnjoj utakmici i onda je debitiralo 4-5 mladih. Ovo sada to nije slučaj, mi imamo na treningu 25 igrača, tako da moram ispoštivati svoje profesionalce koji cijelo ovo vrijeme jako dobro rade i stvarno mogu samo iskazati sve pohvale, ne za ovaj tjedan, nego općenito kako ovi dečki rade u ovih 20 mjeseci od kad sam tu i stvarno je bilo u ovom periodu jako lijepo biti njihov trener. Nikola, pa Dario. Pitanje, evo, slično na tragu onoga sam pitao i trenera, ta nekakva motivacija i sad možda neka i vaš komentar, trener je rekao da nije razlog umor momčadi, nego više umor trenera. Kako ste se vi osjećali ove tri utakmice i kako se osjećate sad ući ove zadnje dvije utakmice kada su izgubili šanse za titulu, kada se u principu borili za, ajmo reći, lijep završetak sezone? Pa sigurno da mi kao ekipa smo htjeli najbolje, htjeli smo svaku utakmicu pobijediti. Nije se dogodilo, no dali smo sve od sebe. Normalno da dan dva nakon utakmice smo bili utučeni zbog poraza, ali okrenuli smo se na zadnje dvije utakmice, to su stvari na koje možemo utjecati, daćemo sve od sebe i želimo završiti sezonu u pozitivnom. Dario? Rekli ste umor, možete nešto konkretnije, umor od sezone ili od rada u klubu, jeste sad bliže ostanku ili odlasku? Ja imam ugovor sa NK Osijekom još godinu dana i moja prva opcija je NK Osijek. Šta će se dogoditi, ja to ne mogu znati, ali dogodilo mi se prošle godine, dogodilo mi se ove godine, tako da ne bih volio da mi se to dogodi još jedan put, tako da, ali
kažem, ja sam vezan ugovorom s NK Osijekom još godinu dana i u svakom slučaju to prva opcija za mene. Šta će se dogoditi, ne znam. Koji će biti uvjet ostanka? Pa zna se uvjet ostanka i već sam rekao, nemojte da se ponavljam cijelo vrijeme, mislim. Neću se ponavljati cijelo vrijeme. Ja sam prije 15, 16, 17 dana pričao sa predsjednikom, rekao mu iskreno šta mislim i kako mislim. Od tog dana ne treba mi više Norman Bell da se uspavam, ujutro se probudim bez glavobolje, tako da miran sam, mirna mi je duša, mirno mi je srce. Sve što sam izrekao sam za boljitak ovoga kluba. Kako će to vlasnici interpretirati, to je sad na njima. Koliko će u ovoj utakmici biti na neki način presudna želja Osijeka, odnosno na želju Lokomotive, koja isto tako ima cilj završiti, vratno će završiti na petom mjestu, ali dobro su igrali cijelo ove sezone, vratno će želiti potvrditi to i, ajmo reći, dobijem rezultatom u gradskom vrtu. Da, Lokomotiva je imala prošlu sezonu gdje su do kraja se borili za opstanak. Naravno, u takvoj jednoj sezoni su dali šansu puno mladih igrača koji su se profilirali i koji su u ovoj sezoni igrali na vrlo visokom nivou. Igrači kao Stojković, kao Kačevenda, svi ovi drugi mladi igrači koje oni imaju, Soldo i tako dalje i tako dalje, imaju tu pomoć odličnog Omana Nevistića, Kulenovića, jednog top napadača, tako da to je jedna kvalitetna mlada momčad koja cijelu sezonu igra bez pritiska praktički i na taj način mogu pokazati stvarno svakoj utakmici svoju kvalitetu. Želja je uvijek važna. Želja je volja, najveća snaga koja te pokreće. Tako da sigurno da će to biti odlučujuće. Ja sam siguran da će naša želja, naša volja biti veća i viša nego njihova i da ćemo doći do nova tri gola. Nikola, može nastaviti. Iako su ostali još dva kola, da se već zna kada će početi pripreme do novog sezona. 13.6. počinju pripreme, prvi tjedan smo u Osijeku, 20.6. idemo u Sveti Martin na Muri, tamo ćemo biti dva tjedna. Nakon tog prvog tjedna u Osijeku dogovorena je utakmica sa Slavijom Belupom, ali naša PR služba će vas obavijestiti o svemu, sve je dogovoreno, pripremljeno, sve su utakmice na pripremama dogovorene, jedino još moramo dogovoriti utakmicu kad se vratimo sa priprema pred početak prvenstva, sve ostalo se zna i kažem 13.6. u 10. ujutro je prvi trening. Petra, poslije oporavka od ozljede nisi igrao nešto kontinuitetu, sigurno se očekivao možda i više i minuta ili boljih nastupa, pa s tim vjerojatno nisi zadovoljan, hoće to biti motiv da se dokažeš u ove dvije utakmice i sigurno želja od sljedeće sezone, ako je bilo su Osijeka pokazati pravu formu. Pa naravno da sam želio igrati više, ali ova ekipa je puna odličnih igrača, svi žele igrati, velika je konkurencija. Ne bih želio koristiti ozljedu ko neki alibi, znam da mogu više, očekujem od sam sebe više, ali u svakom trenutku sam bio tu spreman pomoći ekipi, da li 90 minuta ili sa klupe ili 5 minuta, tako da. Ali sigurno da imam motiv za sljedeću sezonu i dokazati i pokazati da mi je ovdje mjesto i pomoć ekipi u ostvarivanju ciljeva. Ja mogu nadovezati. Stvarno je imao Petar jako puno problema sa ozljedama i sa ovom periodu kada se vraća opet ima uvijek neki mali problemčić. Tako da nije uhvatio taj kontinuitet, ali ono što očekujemo od Petra u sljedećoj sezoni je da ne da se isprofilira u igrača prvih 11, nego u jednog od glavnih igrača. Da za kvalitetu za to ima. Možda ako možete, kompletno po vama, što je presudilo u ovom, neću reći, neuspjehu borbi za prvo mjesto, sve skupa od sudačkih pogrešaka, od možda dosta ozljeda igrača, od promjena ili nekih unutarnjih stvari? A prije svega ja bih htio reći da smo mi ostvarili cilj ulaskom u Europu. Ovo je bila naša želja, borba za titule i osvajanje titule. Tu želju si nismo i našim navijačima nismo uspjeli ostvariti. Ja sam već rekao i poslije utakmice zadnje da mislim da je malo više želje kod svih i vjerojatno bi bio rezultat možda još i bolji. Možda bi bio na nivou prošle sezone, ali još uvijek ova sezona ostaje druga najbolja sezona u povijesti
povijesti nogometnog kluba Osijek, 75 godina nogometnog kluba Osijek, i koliko god se željelo obezvrijediti sve ovo što su ovi dečki ostvarili u ovoj godini, statistika govori nešto drugo. Tako da fali nam jedan bod da izjednačimo taj drugi najbolji rezultat sa 66 bodova, ako vjerujem da ćemo pobijediti u nedjelju i u Gorici, onda ćemo prebaciti te brojke koje su do sada bile rekordne. Tako da ja sam izuzetno zadovoljan i ponosan, a kažem, jako puno toga utječe, jako puno toga utječe na konačan plasman i konačan rezultat. Ako pogledate sad tablicu, mi imamo samo 4 neriješena rezultata više od Dinama i 2 više od Hajduka. Kakve su to, koji su to detalji, možda ona izbijena lopta protiv Lokomotive sa linije u zadnjoj minuti, ili nesuđen penal protiv Gorice, ili promašen 11-terci protiv Hajduka. Kako ja kažem, to su detalji bili. Nismo mi na 11 poraza, a ovi drugi na 5. Isti broj poraza i samo je razlika u pobjedama. To je uvijek jedan gol u pitanju, možda stativa unutra ili van. Tako da za tu dozu sreće treba jako, jako željeti, jako željeti, i onda se možda to i ostvari u nekom najboljem slučaju. Ali objektivno ove dvije ekipe koje su ispred nas su zasluženo ispred nas, i ja im na tome čestitam, i kažem, nadam se da ćemo mi sljedeću sezonu biti konkurentni i da ćemo možda ostvariti tu želju, a ciljevi su svi ostvareni. Odavno smo ostvarili, pa mi smo prije jedno 7-8 kola izborili Europu. Evo, čuli smo i vidjeli, dakle, što je to bilo na presici NK Osijeka. Mi vas pozivamo sve da u nedjelju od 17 sati evo se i oprostite od igrača. Možda i od trenera Nenada Bjelice to nije kazao danas, dakle, konkretno rekao je da je želja ostanak, međutim, dosta je to upitnika, vjerojatno će se taj status rješavati po završetku sezone nakon još ova 2 odigrana kola, i sigurno će biti dosta zanimljivo i u toj ljetnoj pauzi što se tiče nogometnog kluba Osijek. Sve ćemo to naravno pratiti, kao i neke druge događaje. Već sam najavio na početku emisije, završnica je sezone i u rukometu i u futsalu. Igrači Osijeka se bore za povratak u prvu ligu, neka su natjecanja već i završila. Mi ćemo to manje više sve popratiti, nema puno događaja za vikend osim nogometa. Spomenuli smo NK Osijek, bit će i ženski nogometni klub Osijek protiv Rijeke domaću utakmicu igrati na igralištu Metalca na Bikari u nedjelju, a to i ostale sportove pokazat ćemo u emisiji Pun pogodak. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. We'll be right back.